sam niti ja, niti moja obitelj živi u nikakvom blagostanju. Ova kutija, u biti je, ja vriježam kad joj kažem da je kutija, to je moj prvi klavir na kojem sam naučio svirati, koji me je pratio i na neki način bio mi onako suputnik cijelo moje djetinjstvo i nikad ga se vjerojatno neću odreći. Evo i dan danas je živ, ali ja sam uistinu čuo svaki ton, je li od Bacha, je li od Mozarta, Chopina, svaki ton sam čuo i to mi je jedna velika vrijednost iz mojeg djetinjstva koja je stara, eto, 33 godine. Poznala sam Ivu prije 19 godina. Pun je smijeha, pun je ljubavi, pun je duha, pun je radosti. Nisam svećenik, ali aktivno sudjelujem u svim župnim aktivnostima, prvenstveno kao zborovođa. Dok vodim zbor, osjećam se fantastično. Jedan neopisiv osjećaj. Kad možete sebe dati drugima. Mudraci, ne pitaj da li je grijeh, i mi ćemo noćas sretni prodati dušu za smijeh. A tvoje su riječi ladne, a pogled topao duh. Ne boj se nikad mene, ja bit ću ti dobar drug.